Financijska agencija predstavila je financijske rezultate poslovanja hrvatskih poduzetnika za 2017. godinu, te najuspješnijima dodijelila nagrade Zlatna bilanca. Zlatna bilanca je nagrada koju financijska agencija već 10 godina dodjeljuje najuspješnijim poduzetnicima u pojedinoj djelatnosti. Prema ukupnom rangu dobivenom rangiranjem 11 financijskih pokazatelja u 5 kategorija. Prema pokazateljima profitabilnosti, likvidnosti, zaduženosti, aktivnosti i ekonomičnosti. Ukupni pobjednik, najbolji među najboljima, izabire se prema tim kriterijima te ima najvišu ocjenu financijskog rejtinga prema FINA-inoj metodologiji. Zapravo možemo reći da je hrvatsko gospodarstvo iz krize izašlo 2014. godine. Vidimo da od tada, kada je stvareno preko 14 milijardi kuna dobiti, poduzetnici svake godine sve uspješnije posluju. 2016. je bila najbolja, evo 2017. nešto malo manje dobra, ali još uvijek 21,9 milijardi smatramo se apsolutno uspjehom. Što biste rekli da je značaj ove nagrade? Značaj ove nagrade je prije svega promocija, jeli, predstavljanje javnosti onih najboljih poduzetnika, predstavljanje izvrsnosti. A jednako tako i sve one druge koji nisu i niti dobitnici, niti nominirani, potičemo da i oni svojim rezultatima ostvare, uđu u taj krug najboljih poduzetnika Hrvatske i da budu jednog dana dobitnici nagrade. Analizu financijskih rezultata poslovanja hrvatskog gospodarstva u 2017. godini prema prikupljenim i obrađenim FINA-inim podacima okupljenima je prezentirao ekonomski analitičar Velimir Šonje. Nazočnima na svečanosti dodjele nagrada obratili su se ministar financija Vlade Republike Hrvatske Zdravko Marić te predsjednik FINA-ine uprave Dražen Čović. Jedna od stvari koje sam apostrofirao da se zahvalim FINA-i na njihovom angažmanu, radu u hrvatskom društvu i gospodarstvu, između ostalog i oni su danas, da ne kažem pod navodnicima, krivci zašto su se okupili, pa evo i neki od poduzetnika su se zahvalili FINA-i upravo jer se i na ovaj način, ja bih rekao, slavi poduzetništvo i gospodarstvo Republike Hrvatske. Sveukupni pobjednik i dobitnik zlatne bilance za najuspješnijih poduzetnika prema financijskom rejtingu u 2017. godini je tvrtka HS Produkt iz Karlovca. Ujedino i dobitnik zlatne bilance za najuspješnijih poduzetnika u 2017. godini u djelatnosti prerađivačka industrija. Tvrtka ima zaposlenih 1620 trenutno. Krenuli smo 91. čuli ste sa 28 zaposlenih. Stvarno smo se razvijali, bilo je tu istraživanje tržište rada, probijanje, znači konkurencija jako velika i nakon svega toga naših znanja osobnog, naših inženjera i vlasnika, prvenstveno i direktora, stupili smo na američko tržište i tu smo već evo, ostali preko 10 godina, držimo se visoko u konkurenciji, smo među najboljima. I to dalje razvijamo, znači novi dizajni modeli. Zlatnu bilancu za najuspješnijih poduzetnika u 2017. godini u djelatnosti prijevoz i skladištenje dobila je firma Trade Air iz Velike Gorice. Mi smo zračni prijevoznik, kompanija koja postoji već 23 godine. U pravilu smo firma koja jako puno posluje van Republike Hrvatske. Trenutno u svojoj floti imamo 3 zrakoplova, velika mazna zrakoplova koje iznajmljujemo drugim zrakoplovnim kompanijama. Primjer ovdje u Hrvatskoj je Croatia Airlines kojoj mi iznajmljujemo naše kapacitete kada su njoj isti potrebni, a trenutno to sad radimo vani, trenutno s jednim izraelskim prijevoznikom i sa Air France grupacijom. Zrakoplovi su nam bazirani vani i lete iz tih vanjskih baza. Tvrtka Termoservis iz Zagreba osvojila je zlatnu bilancu za najuspješnijih poduzetnika u 2017. godini u djelatnosti opskrbe električnom energijom, plinom, parom i klimatizacija. Osvojili ste nagradu, ali nije prvi put. Što za vas to predstavlja? Pa, za mene predstavlja poticaj da još i dalje predano radim. Jer osvojena nagrada ne znači ništa ako se i dalje ne nastavi razvijati firma i ne nastavi rad. U izbor za zlatnu bilancu za 2017. godinu od 120.081 poduzetnika, obaveznika poreza na dobit, trgovačkih društava bez banaka i osiguravajućih društava, ušlo je 3.785 poduzetnika. Od toga 200 mikro, 2.478 malih, 902 srednja i 205 velikih poduzetnika koji su ostvarili odlične poslovne rezultate te zadovoljili ekonomske i financijske kriterije za ulazak među 11 najboljih tvrtki.